Dobroveče, dobrodošli u Pun pogodak. Večeras, naravno, kao i svakoga ponedjeljka, uživo emisija sa raznim zanimljivim sportskim temama, evo i u studiju sa našim gostima, ali i sa onim što smo snimili na terenu tijekom vikenda. Ukratko, sadržaj emisije, o gimnastici ćemo pričati za sam početak. Jedan svjetski kup je održan u Mađarskoj, gdje je naš ponajbolji gimnastičar Robert Seligman naravno nastupio. Inače ćemo imati izvještaj sa memorijalnog nogometnog turnira Blago Zadro, jučer održan u Vukovaru, Borovu naselju. Pričat ćemo o košarci, jedna velika utakmica nakon dugo godina, Cibona je sutra gost u Gradskom vrtu, imat ćemo goste iz košarkaškog kluba. Pričat ćemo o rukometu, o rukometnom derbiju između Osijeka i Đakova i o malonogometnom derbiju futsal odigranom na Zrinjevcu, najaviti još neke druge događaje, dakle ostanite s nama. Za sam početak, kako sam rekao, gimnastika, meni je drago u studiju pozdraviti našeg Roberta Seligmana. Roberte, dobro reći, dobrodošao. Dobro reći. Hvala što ste se odazvao, evo, odmah jučer po dolasku iz Mađarske, pratili smo svi u Zombateli, u svjetski kup. Evo, možeš nam ukratko ispričati, na kraju peto mjesto na konju s hvataljkama, ti si bio sjajni drugi u kvalifikacijama i da si osvojio tu prvo mjesto i bio si doista i kandidat za to postolje, osvojio bi ukupno prvo mjesto svjetskog kupa u konačnom poretku, za sada si na trećem mjestu, je li tako? Prije svega hvala vama na pozivu i naravno da se uvijek odazovem u vašu emisiju, jer eto, već 12. godina koliko sam u svjetskom vrhu i nastupam. Vi me pratite i kao novinar i kao televizija i zahvalan sam vam na tome. Jer naravno da ništa ne bi značili moji rezultati da to ne poprate mediji, da to netko ne zna, a onda poslije i vrednuje. U Zombateli je bio zadnji svjetski kup ove sezone. Za mene peti po redu na kojemu sam nastupio. Peto finale, ali eto, odlično je prošlo u kvalifikacijama. Drugo mjesto, pun samopouzdanja sam ušao u finale, međutim finalni dan nije bio onakav kakav sam priželjkivao. Načinio sam pogrešku na samom početku vježbe i poslije nije bilo spasa. Eto, nažalost, pogriješio je i Slovenac kojeg sam vijao na svjetskoj rang ljestvici, završio iza mene, ali je mene samo medalja, to je srebrna ili zlatna, vodila ka sveukupnoj pobjedi u svjetskom kupu. Tako da ostao sam bez te pobjede koju sam ostvario prije 2 godine. Završio sam treći na svjetskoj rang ljestvici, nije to baš totalna katastrofa, ali ono zbog čega sam išao tamo, zbog te pobjede, nisam ovaj puta uspio napraviti. Da li ono što, evo, i vjerojatno gledatelji možda, odnosno